Kao što neki od vas već znaju, rođen sam za vrijeme Drugog svjetskog rata u logoru. Mjesto svog rođenja nitko od nas ne može birati. Ni moja majka, kao ni mnoge druge majke u ona vremena nisu mogli o tome odlučivati, ali zato mi možemo birati mjesto na kojem će se rađati naša djeca. Mi možemo izabrati kako će biti zemlja u kojoj ćemo ih gledati kako rastu i postaju ljudi. Nekad davno imao sam jedan, sada već pomalo zaboravljeni hobi, slikanje. Slikao sam ljude koji su se mene dojmili, pejzaže u kojima sam se dobro osjećao. I nadam se da ću jednom opet imati vremena za to. Kada bi vam sada mogao naslikati moju sliku Hrvatske u budućnosti, bio bi to osmijeh. Osmijeh na licu djeteta. Osmijeh koji govori da mu u školi nije dosadno i teško. Osmijeh koji jasno kaže da tete u vrtiću uvijek imaju vremena za njega. Osmijeh kojim pozdravlja svoje roditelje, zadovoljno je što su mogli kupiti veći stan u kojem ono ima svoju sobu. Osmijeh jer djed ima poštenu penziju i mogu ići zajedno na utakmicu bez straha od nereda. Osmijeh djeteta koji živi u jednoj normalnoj zemlji i zna kad poraste i počne putovati svijetom, nigdje mu neće biti neugodno, sa svima će se lako sporazumjeti i moći će ponosno reći: ej, ja sam iz Hrvatske. Takvu sliku naše zemlje ja vidim i siguran sam da je mnogi od vas dijele sa mnom. Tu sliku Hrvatske nosim sa sobom već dugo vremena. Bio sam siguran da obavljajući dužnost predsjednika Hrvatske vlade mogu pomoći da ona postane stvarnost. Danas znam da nisam pogriješio. Vidim da nisam pogriješio kada sam vas pozvao i rekao: sagradit ćemo cestu. Moramo povezati Hrvatsku. Moramo zaposliti ljude. Znam da sam bio u pravu kada sam zajedno s drugima učinio sve da sačuvam našu zemlju od besmislenih sukoba, političkih opcija prošlosti. Jedino tako smo mogli svu snagu i kreativnost hrvatskih ljudi okrenuti prema budućnosti i razvoju prema Europi. Danas više nema nikakove šanse da se u budućnosti odlučuje na ulici u sukobu masa i blokadama prometnica. Naše ceste su otvorene i grade se, a važne odluke se donose na izborima. Danas moja slika Hrvatske s osmijehom na licu naše djece nezaustavljivo postaje stvarnost. Ali sve to ne bi bilo moguće bez vas. Najveći teret promjena podnijeli ste upravo vi, vrijedni građani Hrvatske. I stoga vam hvala na vašem optimizmu i strpljenju. Hvala vam što ste zajedno sa mnom vjerovali da je moguće ostaviti prošlost i krenuti naprijed.